imenovanjem kao premijer. Nek se očituju oni koji su za to nadležni u ovom trenutku. A što nakon odluke da je Ustavnog suda 28 dana ćemo se svi morati praviti da on zapravo nije premijer SDP-a, jer ne može biti tako ono što je Šeparović rekao. A onda 17. četvrtka sa rezultatima oni njega mogu najmanje. Kao predsjednik i dalje će nastupati, dalje postoji potencijalna situacija da vas napada sa te pozicije. Kako to, ili to vama šteti u kampanji? Kako ćete se prema tome postaviti? Te hrvatski ljudi su ozbiljni ljudi, vide ogromnu razliku između onih kojima mogu pokloniti povjerenje. Dapače, mi želimo da ovaj put izađemo na još jedan demokratski test svoje politike, svog rada, svojih postignuća, vrijednosti, svega onoga što smo učinili u zaista nevjerojatnim krizama koje su pogodile Hrvatsku u proteklih nekoliko godina. I ljudi znaju ko su bili ti koji su donosili ključne odluke, primjerice u energetskoj krizi, da cijena struje ostane niska i pristupačna, da cijena plina ostane niska i pristupačna, da naftni derivati koštaju u Hrvatskoj jeftinije nego drugdje jer ih država subvencionira, da smo pomogli poljoprivrednicima, ribarima, da smo pomogli umirovljenicima sa 8 paketa, evo zadnji paket sada ovaj koji slijedi, odnosi se na 830 tisuća umirovljenika, sve one kojima je mirovina do 880 eura, da smo pomogli nezaposlenima, da smo pomogli hrvatskim braniteljima, da smo pomogli onima koji primaju dječji doplatak, da smo našim zakonima poduplali iznose dječjeg doplatka i doveli praktički da 2/3 naših obitelji za svoju djecu prima dječji doplatak, da smo za osobe s invaliditetom uveli inkluzivni dodatak, ono što je bilo nezamislivo u ranim vladama, za oko 160 tisuća osoba s invaliditetom i veća sredstva i jednostavnija procedura, a da smo ono što je najbitnije učinili da plaće narastu više od 450 eura, da su mirovine narasle za 60% u našem mandatu, da nam je minimalna plaća narasla za 103%, da je medijalna plaća iznad 1000 eura. Dakle, to je ono čime se mi bavimo. Ovo su trivije i svako mora se ponašati sukladno zakonu. Radovića, hoćete tražiti opoziv u nekom scenariju? Biste li tražili opoziv predsjednika Republike? Ja pozivam hrvatski narod da podrži one koji su ozbiljni, a ne one koji su neozbiljni. Evo da vas pitam isto upravo sada, gospodin Milanović u Ludbregu za pozornicom kaže neću vas zamarati izborima na kojima ću pobijediti i nakon kojih ću biti premijer. Očekujete li instantno?